prijedlogu koji ćemo podnijeti. Prva izborna jedinica bilo bi grad Zagreb koji bi birao 28 zastupnika. Druga izborna jedinica, sjeverozapadna Hrvatska koja bi birala 21 zastupnika, a činili bi je Međimurska, Varaždinska, Krapinsko-zagorska, Koprivničko-križevačka i Bjelovarsko-bilogorska županija. Treća izborna jedinica, Slavonija, dakle Virovitičko-podravska, Požeško-slavonska, Brodsko-posavska, Osječko-baranjska i Vukovarsko-srijemska županija, birali bi 24 zastupnika. Kao što je to predstavlja četvrtu i petu izbornu jedinicu koji danas biraju 28, posljedica demografskih trendova koji je bilo u zadnjih 20 godina je, u stvari vidite, i na ovom primjeru. Četvrta izborna jedinica su središnja Hrvatska, dakle Zagrebačka, Sisačko-moslavačka i Karlovačka koji bi birali 20 zastupnika. Peta izborna jedinica koju bi činili Istarska, Primorsko-goranska i Ličko-senjska županija birali bi 18 zastupnika. I šesta izborna jedinica, dakle četiri dalmatinske županije, Zadarska, Šibensko-kninska, Splitsko-dalmatinska i Dubrovačko-neretvanska županija koje bi birale 29 zastupnika. Ovaj naš prijedlog zadržava dobre stvari koje imaju važeći izborni zakon, a to je proporcionalnost i ravnomjerna regionalna zastupljenost, što se postiže kroz teritorijalne izborne jedinice, a uklanja ono što nije bilo dobro, a to je nejednaka vrijednost glasa i ne prati to što nije pratio, a što se nije pratio administrativni ustroj Republike Hrvatske. Također mislim da je povećanje broja preferencijskih glasova i smanjenje praga dodatni pozitivna stvar utjecaja građana na